Ovo su 3 pitanja koja u posljednje vrijeme najčešće dobivam, a to su što mislim koju će cijenu dostići vaša omiljena kriptovaluta, zatim da li je ovo kraj bull marketa i treće kada uzeti profit. Ova 3 pitanja su itekako povezana i možda vam se neće sviđati moji odgovori, no možda će vas baš moj drugačiji odgovor potaknuti da se bolje postavite u ovoj situaciji, pa dobrodošli u novi nastavak serijala Zajedno kroz bull. Pa što mislim koliko može vaša omiljena kriptovaluta? Ono što ja mislim je totalno nebitno. Kao što misli neki drugi vlasnik YouTube kanala, većina analitičara, ali i samoprozvanih stručnjaka. Zašto? Zato jer to nitko ne zna i većina će biti u krivu. Tuđa predviđanja su dvosjekli mač i po meni je čak korisnije čuti onoga tko misli potpuno drugačije od vas, da ne zaglavite u nekom uvjerenju da to tako mora biti. Ono što je najvažnije da ste postavili svoje ciljeve. A ako ih još slučajno niste odredili, radio sam na tu temu 2 videa koja možete pogledati i ovdje. Da li je ovo kraj bull marketa? To nitko ne može biti 100% siguran, ali možemo reći da je velika vjerojatnost da nije. Imamo nekoliko važnih faktora koji nam idu u prilog. Prvo, onaj koji svi gledamo, a to je Bitcoin halving, gdje se prepolavlja nagrada rudarima. Isto tako moramo uzeti u obzir da je u SAD-u na dioničkim tržištima odlična situacija, što definitivno utječe i na veću potražnju za ulaganjem u Bitcoin kroz ETF-ove. Kompanije su u ovakvom tržišnom okruženju sklonije riziku i naravno da kroz Bitcoin vide jednu dodatnu mogućnost da ostvare bolji prinos na svoju investiciju. Osim toga, pratimo tržište posebno i u dijelu za članove, pa je recimo ovo bio posljednji video na tu temu. Više o podršci kanala putem članstva možete saznati i u opisu videa. Ono što je dobro, dok god ima ovakvih pitanja da li je ovo kraj, ukazuje da su još ljudi skeptični bez obzira na visoke cijene, što po nekom sentimentu isto ostavlja prostora za rast. I sada ono moćno pitanje, kada uzeti profit? Opet ću se vratiti na ciljeve. Ako ste odredili svoj glavni cilj, a nadam se da jeste, ali i ciljeve za svaku pojedinačnu kriptovalutu iz portfolija, uvijek možete jedan dio novca pospremiti sa strane kada neki od vaših projekata dosegne cilj. Radio sam video i na tu temu prošle godine, no ono što je različito jest što smo u drugačijoj fazi tržišnog ciklusa, pa su i pravila nešto drugačija, no situacija sa ciljem je uvijek jednaka. Pričali smo već koliko su važne emocije u investiranju i vama možda sad sva ta volatilnost, ta oscilacija vrijednosti vašeg portfolija predstavlja veliki stres. Jer što ako smo mi u krivu i jest kraj bull marketa? Uvijek možete barem izvaditi svoj ulog, svoju početnu investiciju van i ako ćete na taj način mirno spavati i jednostavno onda nastavite borbu sa tržištem puno manje opterećeni. Stres utječe na vaše zdravlje, a ako vam se volatilnost kriptovaluta odrazi na zdravlje, nema tog novca koji će vam to nadomjestiti. Ako razmišljate o uzimanju profita, ja to gledam iz 2 perspektive. Prva je što znači taj profit za mene. Koliki je to dio vašeg cilja? 5%, 10%, 20% ili ako ste svoj cilj podijelili na svoju trenutačnu recimo plaću gdje radite i želite imati recimo sredstva za 3 godine života ako vam se dogodi da ne radite nigdje. I onda si to podijelite. Recimo meni je jedan od prvih uzimanja profita od kad sam otišao iz banke bio 2 moje mjesečne plaće. I to mi je bila jedna velika motivacija. Rekao sam sebi super, od sada ću svako uzimanje profita gledati kroz plaću kod bivšeg poslodavca, jer ako sam s tim novcima mogao živjeti, mogu i sada.
Drugi razlog za uzimanje profita u ovom dijelu tržišnog ciklusa što možete i trenirati sa manjim iznosima. Čisto da steknete tu naviku, osobito ako to nije bila česta pojava kod vas. Jer ako se naviknete sa malim iznosima, lakše će vam biti i sa većim iznosima kada budete izlazili iz tržišta. Naravno, ako ste već dostigli svoj konačni cilj, ne vidim razloga zašto ne biste izvukli svoj profit ili barem veći dio. Dakle, ne oslanjajte se na nečija predviđanja. Ne dopustite da vam tuđe priče stvore jedan kaos u glavi i na kraju krajeva da postanu mamci koji će vas od vaših ciljeva odvući. Što vam se može dogoditi? Recimo da vi dođete do cilja 10x i želite prodati i taman vam iskoči video sa najavama nekog influencera kako upravo vaš coin ide još na 10x. I vi pomislite, pa sigurno zna bolje od mene, zašto bi ja prodao sada kad imam još prostora. I taj vaš coin još malo skoči i završi bull market. A vi ne da prodate na svom 10x, a kamoli na još onih dodatnih 10x što je najavio kripto influencer. I onda pojeo vuk magare. Toliko od mene za danas, a ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!